Još jednom, kao i svake godine u vrijeme Adventa, članovi ansambla, baleta i orkestra Zagrebačkog Hrvatskog narodnog kazališta izvlače note, raskošne kostime, važne dijelove rekvizite i ponavljaju uvježbanu glazbu i koreografiju koja se prikazuje samo u prosincu i siječnju. Počinje još jedna interpretacija Orešara. A priča počinje u jednoj od najljepših i najčudesnijih noći u godini, na Badnju večer u kući uglednih građana. Uz uobičajeno darivanje počinju se događati i čudesa, pojavljuju se neobični likovi. Priča o baletu Orešar počinje davne 1892. godine u Petrogradu. Tada je prvi put izveden posljednji balet za koji je glazbu skladao Petar Iljič Čajkovski, prema tekstu francuskog pisca Alexandra Dumas. Glazba Čajkovskog vrlo je inspirativna koreografima. Marius Petipat i Lev Ivanov osmislili su prve baletne korake ove bajkovite priče. I ta, danas tako poznata ekipa, tada je doživjela neuspjeh, jer kritike su bile vrlo nesklone baletnom uprizorenju priče o Orešaru. Ipak, vrlo brzo publika je ponovno poželjela čuti pojedine glazbene teme. U posljednjoj godini svog života Čajkovski se na najčudesniji način vratio u svijet djetinjstva opisan u priči. A u baletnoj izvedbi dominiraju upravo vedri dijelovi, usprkos dosta mračnom originalnom predlošku. Dijelo pod nazivom Orešar i kralj miševa prvi put je objavljeno 1816. u Berlinu. U originalu radnjom dominiraju strašni miševi, a u baletnoj interpretaciji sve je mnogo vedrije. Neki sporedni likovi dolaze u prvi plan. Glazba Čajkovskog jednako je očarala i plesače i publiku, a skladatelj je očaran do tada ne tako poznatim glazbenim instrumentom. Čelesta je u Orešaru prvi put uvrštena u simfonijski orkestar. I tako nastaje jedna od najslavnijih izvedbi u baletu, ples šećerne vile. I čini se, lik jedne od najpoznatijih vila u povijesti kazališta stvorila je glazba. Stvorio je Petar Iljič Čajkovski. U vrijeme Adventa na mnogim većim i manjim pozornicama plesačice pokušavaju svladati zahtjevnu koreografiju i na dostojan način plesati ples toliko važne šećerne vile.